Dakle, pozivam tajnicu gradskog vijeća da izvrši prozivku da vidimo koliko nas ima u vijećnici. Veljko Balaban, nema ga. Vojko Braut je ovdje, Andrej Briščik, nema ga. Aleksandar Bulog je ovdje, Hrvoje Burića nema, Filipe Capa nema, Iljane Cvjetović nema, Tihomira Čordaševa nema, Morana Jokić je ovdje, Mirjane Jukić nema, Petra Karanikić je ovdje, Marin Kukuljanin je ovdje, Sandra Krpan je ovdje, Josipa Kukuljana nema, Petre Mandić nema, Tamara Martinčić je ovdje, Ivana Mencera nema, Teja Miđeš-Badurina je ovdje, Predrag Miletić nema ga, Ivone Milinović nema, Duško Milovanović je ovdje, Mile Opačić je ovdje, Te Opačić nema, Josipa Strogovića nema, Koraljko Pasarić je ovdje, Zvonimira Peranića nema, Damira Popova nema, Andrej Poropat je ovdje, Vuk Prica je ovdje, Dobrice Rončević nema, Vedran Sabljak je ovdje, Oskar Skerbec je ovdje, Kristijana Saničića nema, Danka Švorenića nema, Mate Tomljanović je ovdje, Ana Trošelj je ovdje i Sandro Vizler je ovdje. Osamnaest ljudi je ovdje. Zahvaljujem. Dakle, prisutno je 18 vijećnika. Nemamo više kvorum, ne možemo nastaviti sjednicu i prema članku 122 stavak 3 prekidam sjednicu, a nastavak sjednice određujem za 29. rujna u 19 sati. Koji je to dan? Dakle, subota. Prvi. Drugi. Zahvaljujem i dakle, vidimo se u subotu 29. rujna. Vijećnici koji nisu prisutni dobiti će obavijest pismenu o nastavku sjednice, znači mailom.